Marija Valtorta Evanđelje kako mi je bilo objavljeno Druga godina javnog djelovanja Svezak treći, dio prvi 35. poglavlje Gubavac izliječen u podnožju brda Između tolikog cvijeća koje mirisom ispunja zemlju i razveseljuje oči uspravlja se užasna sablast jednog ranjavog, smrdljivog, izjedenog gubavca narod viće od straha i opet se okreće prema prvim obroncima brda. Netko grabi i kamenje da ga baci na nerazboritoga, ali se Isus okreće raširenih ruku vićući, mir, stojte gdje jeste i ne bojte se, spustite kamenje, budite milostivi prema siromašnom bratu i on je sin Boži. Narod se pokori podložen učiteljevom moći a on se kroz visoku travu u cvatu približava na nekoliko metara gubavcu, koji se također približio kad je razumio da ga Isus štiti. Kad je došao blizu Isusa, klanja se ničice, a trava u cvatu prima ga i prekriva kao svježa i mirisna voda. Cvijeće se ljulja i združuje kao da pravi zastor iznad bijede koja se unj sakrila. Samo plačan glas koji odanle izlazi podsjeća da je prisutno neko bjedno biće. Taj glas kaže, gospodine, ako hoćeš, možeš me očistiti. Budi milostiv i meni. Isus odgovara, podigni svoje lice i gledaj me. Čovjek mora znati gledati nebo kad u njega vjeruje, a ti vjeruješ jer moliš. Trava se strese i ponovno se otvara. Kao glava brodolomca koja izranja iz mora ukazuje se gubavće volice, bez kose i brade. Glava koja se sastoji od lubanje koja još nije sasvim ogoljena od ostataka mesa. Ipak se Isus usuđuje položiti vrške svojih prstiju na to čelo, ondje na mjesto koje je čisto, to jest bez rana gdje se jedino još nalazi pepeljasta ljuskava koža između dviju gnojnih izglizotina, od kojih je jedna uništila kožu koja je bila pod kosom, a druga otvorila rupu gdje je bilo desno oko, tako da ne bih znala kazati nalazi li se očna jabučica u toj velikoj rupi. Rupa se pruža od sljepočnice do nosa, te otkriva jagodičnu kost i nosnu hrskavicu punu nečistoće. I držeći svoju lijepu ruku vrškom naslonjenu ondje, kaže Isus, hoću, budi čist. I guba iščezava kao da čovjek nije izjeden i ranjav, nego kao da je samo prekriven nečistoćom i kao da se po njoj izlijeva voda koja ispire. Najprije se zatvaraju rane, zatim koža opet postaje svijetla, desno se oko pokazuje opet ispod obnovljenog kapka, Usne se opet zatvaraju preko žučkastih zubi. Samo kose ni brade ni sada nema. Zapravo ima rijetkih čupera kadlaka, ondje gdje je prije bio komadić zdrave kože. Narod viće od čuđenja. A čovjek po tim radosnim povicima razumije da je izliječen. Podiže ruke koje su do tada bile skrivene u travi i dira svoje oko ondje gdje je bila velika rupa dira svoju glavu ondje gdje je bila velika rana koja je otkrivala kost lubanje i osjeća novu kožu. Onda ustane i gleda svoja prsa, bedra, sve je zdravo i čisto. Čovjek opet klone na cvjetnu livadu, plaćući od radosti. Ne plaći. Ustani i slušaj me. Vrati se u život prema obredu i ne govori nikome dok taj obred ne izvršiš. Pokaži se što prije svečeniku. Prinesi dar propisan od Mojsija kao svjedočanstvo za čudo tvoga ozdravljenja koje se dogodilo. Tebi bih morao zanj svjedočiti, gospodine. Svjedočit ćeš mi zanj ljubeći moj nauk. Hajde. Mnoštvo se ponovo primaklo i premda iz dolične udaljenosti čestita čudom ozdravljenome. Ima ih koji osjećaju potrebu da mu dadu trošak za putovanje te mu bacaju novac. Neki bacaju kruh i drugu hranu, a jedan, vidjevši da gubavčeva haljina nije drugo nego raščupani dronjak, kroz koji se sve vidi, svlači sa sebe ogrtač, sveže ga kao jedan veliki rubac i baca gubavcu, koji se tako može pristojno pokriti. Budući da je ljubav zarazna kad je u zajednici, jedan drugi ne može odoljeti želji da mu pokloni sandale, pa ih izuje i bacimo ih. Ali, a ti? Upita Isus koji vidi taj čin. O, ja stanujem ovdje blizu. Mogu hodati bos. On mora prevaliti dalek put. Bog te blagoslovio, tebe i sve koji su iskazali dobročinstvo bratu. Čovječe, molit ćeš za ove. Da, da, i za njih i za tebe, da svijet povjeruje u tebe. Zbogom, idi u miru. Čovjek se udalji nekoliko metara, a zatim se okrene i viče. Smijem li svećeniku reći da si me ti izliječio? Ne treba. Samo reci, gospodin mi se smilovao. Tu je sva istina i drugo ne treba. Narod se tiska oko učitelja u krug koji ni pod koju cijenu neće da se otvori. Međutim, sunce je zašlo i počinje subotni počinak. Naselja su daleko a narod ne žali za naseljima, ni za hranom, ni za čim. Ali su zbog toga zabrinuti apostoli i to kažu Isusu. I stari učenici su zamišljeni. Tu ima žena i djece, pa iako je noć blaga i livadna trava mekana, zvijezde ipak nisu kruh, niti kamenje predgrađa postaju hranom. Jedino Isus ne brine o tome. A narod jede ostatke svoje hrane bez ikakve brige, Isus svraća pozornost svojih na to. Uistino vam kažem da su oni bolji od vas. Gledajte kako bezbrižno dokončavaju sve. Rekao sam im, oni koji ne mogu vjerovati da će sutra Bog dati hranu svojoj djeci, neka odu. I oni su ostali. Bog neće opovrći svoga mesiju i neće razočarati one koji se u njega uzdaju. Apostoli stisnu ramena i dalje se ne brinu. Nakon velikog crvenila zapada spušta se noć. Mirna i lijepa i mir polja proteže se na sve strane nakon posljednjeg zbora ptica. Poneki šum vjetra, a zatim prvi mukli lijet noćne ptice zajedno s prvom zvijezdom i s prvim kriketanjem zelene žabe. Djeca već spavaju odrasli razgovaraju i svaki čas netko ide učitelju pitati za kakvo razjašnjenje. Zato ne pobuđuje čuđenje kad se vidi gdje putem između dviju njiva žita dolazi jedna osoba dostojanstvena po izgledu odjeći i dobi. I za nje su neki ljudi. Svi se okreću, gledaju je i pokazuju jedan drugome na nju šapćući. Žamor ide od skupine do skupine, ponovno oživi i umukne. Skupine koje su dalje prilaze privučene znatiželjom. Čovjek plemenita izgleda dolazi do Isusa koji sjedi u podnožju jednog stabla i sluša neke ljude. Čovjek duboko pozdravlja. Isus odmah ustaje i jednakim poštovanjem odgovara na pozdrav. Nazočni su sama pozornost. Bio sam na brdu i možda si mislio da nemam vjere jer sam otišao bojeći se posta, ali otišao sam radi drugog razloga. Htio sam biti brat među braćom, stariji brat. Htio bih ti kazati svoju misao na strani, možeš li me poslušati, nisam ti neprijatelj, iako sam pismoznanac. Odmaknimo se malo. I idu u žito. Htio sam se pobrinuti za hranu hodočasnika, te sam sišao zapovjediti pravljenje kruha za mnoštvo ljudi. Vidiš da sam u zakonskom razmaku. Ove njive pripadaju meni i odavle do vrha može se prevaliti u subotu. Bio bih došao sutra sa slugama, ali sam doznao da si ovdje s mnoštvom. Molim te, dopusti mi da se pobrinem u subotu inače bi mi bilo jako žao da sam se odrekao tvojih riječi uzalud. Nikada uzalud, jer bi otac bio nadoknadio sa svojim svjetlom, ali ja ti zahvaljujem i neću te razočarati. Samo te upozoravam da je mnoštvo veliko. Zapovjedio sam da u žegu sve peći i one koje se upotrebljavaju za sušenje živežnih namirnica i uspjeću ispeći kruha za sve. Ne radi se o tome, Govorim o količini kruha. O, to me ne uznemiruje. Prošle sam godine dobio mnogo žita. Vidiš kakvo klas je ove godine. Pusti me da radim. To će biti najveća sigurnost za moje imanje. A onda, učitelju, ti si mi danas dao takav kruh. Ti si zaista kruh duha. Onda neka bude kako želiš. Dođi da to kažemo hodočasnicima. Ne, ti si to kazao. A pismoznanaci si? Da, jesam. Gospodin te doveo gdje tvoje srce zaslužuje. Svačam ono što ne kažeš. Hoćeš reći k istini. Jer u nama ima toliko mnogo zablude i mnogo zlobe. Ko si ti? Jedan sin Boži. Moli oca za mene. Zbogom. Mir bio s tobom. Isus se polako vraća k svojima, a čovjek odlazi sa svojim slugama. Tko je to bio? Što je htio? Je li ti rekao što neugodno? Ima li bolesnih? Pitanja navaljuju na Isusa. Ne znam tko je, to jest znam da je jedna dobra duša i to mi... To je Ivan pismoznanac, kaže netko iz mnoštva. Dobro, ja to sada znam jer ti kažeš. On je htio jednostavno biti sluga Boži kraj njegove djece. Molite za njega jer ćemo svi mi sutra jesti zbog njegove dobrote. Zaista je pravednik, kaže netko. Jest, uopće ne znam kako može biti prijatelj ostalih, komentira jedan drugi. Vezan s krupulama i pravilima kao novorođenče, ali nije loš, završava treći. Jesu li ovo njegove njive? Pitaju mnogi koji nisu iz toga kraja. Da, mislim da je gubavac bio jedan od njegovih slugu ili seljaka, ali podnosio ga je u blizini, a mislim da ga je hranio. Izvještaj se nastavlja, a Isus se povlači iz njega, zovući sebi svoju dvanaestoricu kojima kaže A sada, što vam moram kazati zbog vašeg nevjerovanja? Zar nije otac stavio jedan kruh za sve nas u ruke čovjeka koji mi je po staležu neprijatelj? O ljudi male vjere! Ali idite u mekano sjeno i spavajte. Ja idem moliti oca da vam otvori srca i da mu zahvalim za njegovu dobrotu mir vama. I odlazi na prve obronke brda. Ondje sjedne i sabere se u molitvi. Kad podigne oči, vidi stado zvijezda koje ispunjaju nebo. Kad ih spusti, vidi stado onih koji spavaju ispruženi na livadama. Ali tolika je radost koju ima u srcu, te se čini da se preobražava u svjetlo.